Nakon što je Jelena brutalno isprozivala i ponizila takmičarku Vanju Knežević te tražila njezinu diskvalifikaciju iz šoa Zvezde Granda, plavokosa članica žirija posvađala se sa Marijom Šerifović, koja je stala u obranu svoje takmičarke i videom objavljenim na društvenim mrežama dodatno je podigla živce Jeleni, koja ju je poslije blokirala na svim mrežama. Marija Šerifović je tada dala do znanja kako će, ukoliko to bude moguće, pomoći Vanji u njezinoj daljnjoj karijeri, a čini se kako se to upravo sada dešava. Nakon izbacivanja iz Granda, stiže vijest da mlada pjevačica snima sa suradnicima najveće balkanske dive Ceci Ražnatović. Prijatelj Vanjine obitelji iz Banja Luke je prije 2 tjedna stupio u kontakt sa folk divom i zamolio je da pomogne Kneževićevoj, kroz savjete, preporuku ili na neki drugi način. Ceca je obećala da će dati sve od sebe i vrlo brzo je to i realizirala. Pozvala je svoje suradnike i pitala ih da li bi neko uradio pjesmu za Vanju, što su oni objeručke prihvatili. Pjesma za nju je već spremna, a Vanja je prethodnih dana boravila u Beogradu gdje je u studiju imala tonske probe, kao i snimanje vokala. Prema pisanjima srbijanskih medija na jednu od tonskih proba došla je i sama bivša mentorica Marija Šerifović te tako podržala ovaj glazbeni projekt, koji će zasigurno ponovo iznervirati Jelenu jer će i bivša takmičarka glazbenog šoua snimiti pjesmu prije nje, koja svojoj publici već godinama unazad najavljuje i obećava svjetske hitove i albume, a od toga ni traga ni glasa. Pjesmu Karma potpisuje Damir Handanović, popularni kompozitor koji je radio brojne hitove domaćim zvijezdama. Pored toga što trenutno radim na Cecinom novom albumu, kao i na albumu Saše Matića i Katarine Grujić, odlučio sam da uradim i pjesmu Vanji Knežević, za koju smatram da je odličan izvođač, rekao je Handanović. Sudeći prema dosadašnjem uspjehu Damira Handanovića kao kompozitora, aranžera i producenta, nema sumnje da će i Vanja ubrzo imati veliki hit.